poštovani gosti i zvonici, dragi prijatelji, iznevjerit ću moga predgovornika Predraga Grubića samo u jednoj stvari. Iznimno, za malu promjenu, neću govoriti. Pročitat ću jednu bilješku koju sam poslije podne napisao u hotelu gledajući Rovinjsko more. Usput jedna bilježnica u kojoj su adrese poznatih, telefonski brojevi, računi od struje, seobe naroda nacrtane i tako dalje, katalog pojedinih dijela, nekih čak ovdje izlaganih. Koješta, pa se u tome našla eva bilješka. Ja vas molim, imajte strpljenja, moram pročitati. Toliko je prigodno da mi se učinilo da nema smisla da na improvizaciju dodajem još jednu. Da ne zahirimo u pasatizmu, da ne izgubimo dodir sa suvremenošću, jer bi se tako izgubio smisao žive tradicije koji je i posvećen ovaj ciklus izložbi i koju zagovaramo kao jedan od modela kontinuiteta kulture. Pučki rečeno, zbrajanja slojeva kulturnih, a ne njihovog razbijanja. A to znači i korištenja cjelokupna duhovnog nasljeđa. Napuštamo ovom izložbom logiku kronologije, koja bi mlađe autore dovela logikom dosadašnjih zbivanja na ove zidove za 2-3 godine, nadajući se da će ovaj iskorak iz predvidivoga reda aktivirati našu maštu i kombinatoriku povezivanja, kako po generacijskoj, tako i po stilskoj, tehničkoj, duhovnoj i problemskoj genealogiji. Odnosno, prema logici involviranja, izdvajanja, kooperacije, ali i raskida kada je to potrebno. Sve to čini uz konkretni okoliš, uz naš društveni milje, stvarnost umjetnika i umjetničkog djelovanja. Svijet u kojemu živi, koji mu je zadan, u koji je mimo osobne volje, odluke ili znanja, bio ubačen. Vidjeli ste sve dosadašnje kataloge i izložbene plakate. Zamjećujete da se bez obzira na široki izbor motiva, što ih svaka izložba, to je svaki autor, nudi, mi zadržavamo na portretima. Oni su zaštitni znak ovih kataloga, oni su zaštitni znak plakata. Bilo da se kao da su kao autoportreti djela samih izlagača, bilo da su portreti učinjeni rukom nekog drugog suvremenika. Ta nam u neku ruku, gotovo da bih rekao, dizajnerska logičnost ili dosljednost, omogućuje da plastično uočimo i ono što je kontinuiranje tradicije i što je aktiviranje novoga. I kad je riječ o formi, boji, kutu gledanja, stupnju psihoanalitičnosti. Tako sama naša ideja o životu kroz živote, to jest u pribivanju nas u drugima i drugih u nama, postaje, nadam se, posve razgovjetna. Kuliš, kad se osvrnemo na njegovu kolorističku tradiciju, ima dva velika neposredna prethodnika, Ivu Dulčića i Edu Murtića. Kolorist je slikar koji je okrenut po vokaciji otvorenom prostoru. On nije ljubitelj sjene, enterijera, nikakvog zakloništa. Drugim riječima, on je po vokaciji pejzažist. U tu vrst ubrajaju se i ovi morski krajolici, bolje rečeno krajolici mora, koje ćemo preciznije obilježiti kroz podvrstu pejzaža, kao marine. Već je Baudelaire pjevao: slobodni čovječe, uvijek ćeš voljeti more. Vatroslav Kuliš je slobodan čovjek, a to je iznimno svojstvo. Zapravo, bitno, mislim ono koje u bitnom određuje umjetnika. U Metamorfozama mora, ciklusu ovdje izloženom, reklo bi se, sljedeći autora, more je doživjelo pa i preživjelo svoje mijene. More. Kad bismo htjeli biti posve precizni, rekli bismo val. To je ona jedinica mora od koje Kuliš krenuo u ovu avanturu. Val je ono što se diže nad površinu, nad općenitost.
Ono što diže glavu i uspravlja krestu, pa je bez obzira na to koliko ih na moru i na morima ima, uvijek ono osobno mora, kroz koje se ostvaruje iz morske općenitosti jedan izdvojen, zaseban život, čiji se put može pratiti od nastanka, pa recimo tako, do smrti ili rasapa na nekom žalu ili hridi. Takav val s individualnošću kao da ima i vlastitu sudbinu. Rekli bismo neki svoj vlastiti ego. Pod okom onoga koji motri, on se pretvara u aktera, postaje protagonist, privlači pozornost, privlači pogled. Govori svoj manje ili više patetičan, manje ili više romantičan monolog. Sada se u ovoj metamorfozi pojavljuje skupno, nerazlučeno, sraslo sveukupno more, umjesto pojedinoga vala. Ako je val bio nositeljem metafore o sudbini, more je metafora za opstojnost. Iz njega se ne diže uznosit glas, iz njega govori svijet, ono elementarno zemlje. Hvala. Zaboravio sam otvoriti izložbu. Thank you.